Za jedne je to bilo vrijeme sigurnih poslova, besplatnog školovanja i života bez velikih briga. Za druge je to bilo razdoblje bez političkih sloboda, cenzure i sustava u kojem se nije smjelo javno reći sve što se mislilo. Ali kako je zapravo izgledao život Hrvata za vrijeme Josipa Broza Tita? Ovo nije priča o suhoparnim političkim kongresima. Ovo je priča o ljudima, o radnicima koji su gradili Novi Zagreb, o obiteljima koje su nedjeljom gledale seriju Naše malo misto, o studentima koji su sanjali slobodu 1971. godine, ali i o onima koji su u tišini, sa strahom, vagali svaku izgovorenu riječ. Ovo je priča o svakodnevici u državi koja više ne postoji, ali čiji duh, arhitektura i ožiljci i danas žive među nama. Kada je u svibnju 1945. godine utihnulo oružje, Hrvatska je, kao dio nove socijalističke Jugoslavije pod vodstvom komunističke partije, osvanula u teškim ruševinama. Gradovi su bili razoreni, sela spaljena, a glad je bila svakodnevni suputnik preživjelih. Nova država morala je izgraditi sve iz samih temelja, a taj je golem teret uvelike pao na leđa mladih generacija. Atmosfera tog vremena bila je nabijena neobičnim spojem entuzijazma i straha od novog totalitarnog poretka. Kroz takozvane omladinske radne akcije, deseci tisuća mladića i djevojaka s krampovima i lopatama u rukama odlazili su u nepoznato kako bi vlastitim znojem gradili ceste, mostove i željeznice. Najpoznatiji primjer takvog udarničkog rada bila je izgradnja pruge Brčko-Banovići 1946. godine, gdje je više od 62.000 omladinaca, učeći se usput slovima i pismenosti, doslovno probijalo put kroz nepristupačan teren, izgradivši 90 km pruge u samo 7 mjeseci. Te masovne radne akcije bile su mnogo više od pukog fizičkog rada. One su bile osmišljeni politički alat za brisanje međunacionalnih napetosti i stvaranje novog socijalističkog čovjeka, a privlačile su i tisuće stranih volontera. Istovremeno, zemlja je prolazila kroz dramatičnu, nepovratnu transformaciju. Hrvati su masovno napuštali siromašna, blatnjava sela u kojima se zemlja još uvijek obrađivala ručno, te su u potrazi za boljim životom vlakovima dolazili u gradove. Rijeka, Sisak, Zagreb i Split preko noći su postajali bučni centri teške industrije. Nastajala je brojna radnička klasa, sam temelj na kojem će režim graditi svoj legitimitet i moć. Gradovi su širili nevjerojatnom brzinom, gutajući okolna polja, a selo je ostajalo prepušteno starcima i zaboravu. Kako su prolazila desetljeća, svakodnevni život u Hrvatskoj poprimao je prepoznatljivu rutinu. 50. su još uvijek bile obilježene siromaštvom i neimaštinom, no 60. i 70. donijele su procvat kakav ostatak istočnog bloka jednostavno nije poznavao. Jugoslavija je vješto balansirala između istoka i zapada, a njezini su građani uživali specifičan, hibridni način života koji je spajao socijalističku sigurnost s natruhama zapadnog konzumerizma. Jutro bi započinjalo rano, mirisom jake turske kave i redovima za svježi kruh i mlijeko koje se prodavalo u prepoznatljivim staklenim bocama. Ljudi su u polumraku odlazili na posao prepunim autobusima i tramvajima, a popodneva su bila rezervirana za obitelj. Televizija je postala prozor u svijet i apsolutno središte društvenog života. Ulice bi se doslovno ispraznile kada bi se na jedinom, a kasnije i na drugom programu radiotelevizije Zagreb emitirale kultne serije poput dalmatinskog Našeg malog mista ili podravskih Gruntovčana. Kroz likove doktora Luigija ili Dudeka, Hrvati su se od srca smijali vlastitom mentalitetu, ali i s odobravanjem prepoznavali suptilne kritike na račun apsurda birokracije. Slobodno vrijeme provodilo se na ulicama, u zadimljenim kafanama i velikim radničkim odmaralištima. Glazba je bila sve prisutna. Sportski događaji pratili su se s fanatičnom, gotovo religijskom strašću, a vikendi su bili neizostavno rezervirani za druženja sa susjedima. Zapadna kultura sve je više ulazila kroz pukotine sustava. Slušao se rock and roll s gramofonskih ploča, gledali su se hollywoodski filmovi, a potajno su se uvozili strani modni časopisi. Radio ne radio, svirati radio. Ova popularna krilatica savršeno je i pomalo cinično opisivala odnos prema poslu u mnogim državnim poduzećima. Radno vrijeme najčešće je trajalo od 7 ujutro do 3 sata poslijepodne,
što je ostavljalo gotovo cijelo poslijepodne slobodnim za hobije, odmor ili rad u polju. Dobiti posao u državnoj tvornici značilo je financijsku stabilnost sve do mirovine, a otkazi zbog viška radnika bili su gotovo nepostojeći fenomen. Ipak, najveći, nedostižni simbol tog standarda bio je sustav dodjele takozvanih besplatnih stanova. Kroz složenu instituciju stanarskog prava, radnici su od svojih bruto plaća solidarno izdvajali golema sredstva u stambene fondove, a tvrtke su gradile i prema bodovnim listama dodjeljivale stanove na korištenje. Tako su na bivšim livadama iznikla golema stambena naselja puna sivih betonskih zgrada poput Novog Zagreba ili urbanistički hvaljenog Splita 3, koji su spajali masovnu stambenu gradnju s velikim javnim prostorima za druženje. No stvarnost iza tih betonskih fasada često je bila duboko nepravedna. Dok su visoki partijski dužnosnici, povlašteni direktori i časnici vojske brzo i lako dobivali prostrane stanove, obični su radnici znali provesti čitava desetljeća čekajući svoj red na beskrajnoj bodovnoj listi, živeći s obiteljima kao podstanari i skupljajući uvrede vrijedan podstanarski staž. Često su upravo ti radnici na dnu ljestvice godinama iz svojih plaća financirali elitne stanove svojih šefova. Oni koji nisu htjeli ili mogli čekati, pribjegavali su masovnoj i potpuno neplanskoj divljoj gradnji na periferijama gradova, dižući kuće vlastitim rukama i uz pomoć rodbine. Plaće su bile dostatne za skroman, ali vrlo siguran život tijekom zlatnih 70-ih. Bilo je to vrijeme neviđenog gospodarskog rasta, kada je masovno zaduživanje države u inozemstvu omogućilo visoku zaposlenost, gradnju infrastrukture, dobivanje stanova i rast kupovne moći. No ta se umjetno napuhana bajka bolno raspala u 80-ima, netom nakon Titove smrti. 80-te su donijele tešku ekonomsku krizu i galopirajuću inflaciju. Država je de facto bankrotirala i više nije mogla vraćati nagomilane vanjske dugove. Ljudi su u panici pakirali hrpe bezvrijednih dinara i u tajnosti ih mijenjali u njemačke marke kod švercera na crnom tržištu. Zbog nedostatka deviza potrebnih za uvoz energenata, država je uvela drastične restrikcije. Redukcije struje postale su mučna svakodnevica, a obitelji su duge zimske večeri provodile u tišini i mraku, u svijeće i petrolejke. Benzin se prodavao isključivo na bonove, i to samo 40 litara mjesečno, dok je zakon o vožnji par-nepar značio da smijete voziti svoj automobil samo parnim ili neparnim datumima, ovisno o zadnjem broju na registracijskoj pločici. Sramotni, beskrajni redovi ispred praznih trgovina u kojima se satima čekalo za kilogram kave, bocu ulja, šećer ili najobičniji toaletni papir postali su simbol raspada jednog sustava. Ipak, ono što i najveći kritičari tog vremena s pravom ističu kao neosporan doseg bili su obrazovanje i javno zdravstvo. Školstvo je od osnovne škole do fakulteta bilo potpuno besplatno, što je bistroj djeci iz najsiromašnijih obitelji s ruralnih područja omogućilo da postanu cijenjeni liječnici, profesori i inženjeri. Iako je školski sustav od prvog razreda bio snažno i neskriveno ideološki obojen, sva su djeca morala postati Titovi pioniri noseći crvene marame i plave kape. Opća razina pismenosti stanovništva drastično je porasla. Zdravstvo je počivalo na genijalnoj viziji doktora Andrije Štampara, oca modernog javnog zdravstva, čovjeka koji je pomogao osnovati svjetsku zdravstvenu organizaciju i bio prvi predsjednik njezine skupštine. Njegova duboko humana filozofija, prema kojoj se pod svaku cijenu ne smije raditi razlika između ekonomski jakih i slabih bolesnika, te da liječnik treba aktivno tražiti bolesnika tamo gdje on živi, postala je najčvršći temelj zdravstvenog sustava. Bolnice, lokalni domovi zdravlja i male seoske ambulante planski su izgrađene diljem Hrvatske, a liječenje, od najobičnije prehlade do složenih operacija, bilo je potpuno besplatno i dostupno baš svima. Snažna socijalna prava uključivala su i zajamčeno pravo na odmor.
Još u srpnju 1946. godine država je donijela uredbu o plaćenom godišnjem odmoru. Uz čuvenu K15 iskaznicu, koja je radnicima omogućavala do 75% popusta na karte za vlak ili autobus, te 50% popusta na letove, cijele su obitelji masovno odlazile na Jadran. Tvornice su izgradile impresivna radnička odmarališta diljem obale i osiguravale svojim zaposlenicima i do 2 tjedna ljetovanja po nevjerojatno simboličnim cijenama. Tako su deseci tisuća ljudi s kontinenta, koji bi inače more vidjeli samo na razglednici, stvorili neraskidivu, cjeloživotnu vezu s hrvatskom obalom. Mladost u Jugoslaviji imala je jednu ključnu, neprocjenjivu prednost pred svojim vršnjacima u Čehoslovačkoj, Poljskoj ili Mađarskoj. Imali su slobodu putovanja. S crvenom jugoslavenskom putovnicom u džepu, Hrvati su mogli bez vize prelaziti granicu prema kapitalističkom zapadu. Apsolutni simbol te ekonomske slobode bio je talijanski grad Trst, točnije njegova mitska tržnica Ponte Rosso. Subotom u zoru, stotine autobusa i tisuće pretrpanih fića i stojadina zakrčile bi prašnjave ceste prema granici s Italijom. Hodočastilo se masovno po originalne rifle, Levis i Carrera traperice, koje su se kod talijanskih uličnih prodavača mogle cjenkati i kupiti za 6.000 lira, dok bi u Jugoslaviji na crnom tržištu njihova cijena vrtoglavo skočila i do 40.000 lira. Kupovale su se kile kave, šminka, zlato i čuvene lutke za krevet. Vrhunac neizvjesnosti i straha bio je povratak i susret s mrkim carinikom uz neizbježno pitanje: imate li što za prijaviti? Dok su srca tukla jer se ispod sjedala ili u oplatama vrata skrivala dragocjena prošercana roba. Mladi su svoj urbani bunt i duboke frustracije kriznim 80-ima, kao i gnušanje prema lažnom moralu društva, najjače kanalizirali kroz glazbu. Krajem 70-ih ulice Zagreba i Rijeke postale su epicentri fantastičnog kulturnog pokreta poznatog kao Novi val. Kultni bendovi poput Azre, Prljavog kazališta, Haustora, Parafa i Termita donijeli su britku pankersku anarhiju i nevjerojatnu sirovu energiju. Novi val bio je najiskreniji krik jedne besperspektivne generacije. Stihove Branimira Johnnyja Štulića urezivali su se poput skalpela u svijest mladih, kritizirajući političko sivilo i propadanje države, opasno balansirajući na samom rubu onoga što je zloglasna cenzura u to vrijeme uopće dopuštala. No najveće razorne mane tog istog društva proizlazile su iz hladne prirode diktature. Nedostatak bilo kakvih političkih sloboda, stotine političkih zatvorenika, cenzurirane novine i teška prijeteća sjena tajne policije nepovratno su trovali društvo. Gospodarstvo je iznutra bilo tromo i neefikasno. Umjetno održavanje privida odličnog standarda obilno je plaćeno milijardama dolara inozemnih kredita. Kada je vrijeme naplate nemilosrdno stiglo, cijeli se taj naizgled savršeni sustav urušio u histeriji, mraku, redukcija struje i gladi za običnim jestivim uljem i kavom. Raspadom države u krvavom ratu, Hrvatska je konačno izborila svoju tešku neovisnost i ušla u svijet slobodnog tržišta i kapitalizma. Način na koji građani danas žive promijenio se do neprepoznatljivosti. Mi danas živimo u slobodnoj demokraciji. Imamo zajamčenu slobodu govora, pravo glasa na višestranačkim izborima, medije koji mogu kritizirati koga god žele, te slobodu isticanja svog identiteta. Državne granice više ne predstavljaju prepreku. Članstvo u Europskoj uniji mladim je ljudima otvorilo vrata da bez putovnice, slobodno poput ptica, putuju, žive i rade bilo gdje na kontinentu. Divovski trgovački centri prepuni su robe, danas više nikome ne pada na pamet da se vozi preko granice u Trst kako bi si kupio hlače. No s druge strane brutalne tranzicijske medalje
Nestao je onaj topli osjećaj zaštićenosti. Promjena sustava donijela je divlju privatizaciju, zatvaranje stotina legendarnih tvornica, burze rada prepune očajnih ljudi i korupciju. Stara i lijepa radnička odmarališta prodana su strancima ili tajkunima, pretvorena u hotele s 4 zvjezdice koje si domaći radnik teško može priuštiti. Stres zbog roka za plaćanje stambenog kredita, strah od gubitka posla i nesigurni ugovori postali su stvarnost koja je zamijenila čekanje u redu za dodjelu državnog stana. Zato nimalo ne čudi kada danas, dok prolazite ulicom, čujete kako stariji ljudi sa sjetom u glasu kažu: nekad se, Boga mi, živjelo bolje. Zašto se onda, više od 3 desetljeća nakon nestanka te države, mi i dalje toliko svađamo oko Tita i tog prošlog vremena? Konačni odgovor krije se u činjenici da sjećanja i ljudske sudbine nisu i nikada neće biti iste. Vaša istina o Jugoslaviji izravno i neraskidivo ovisi o tome što je vaša vlastita obitelj tada preživjela. Ako je vaš djed kao siromah s kamenjara došao u grad, brzo dobio posao u brodogradilištu, a zatim i ključeve potpuno novog stana od države, te svake godine bezbrižno ljetovao s djecom na moru, on i vaša obitelj to će razdoblje uvijek braniti kao zlatno doba mira i pravde. No, ako je taj isti vaš djed izvučen iz kreveta i poslan na lomljenje kamenja u Staroj Gradiški zbog krive riječi, ako je obitelj preko noći izbačena iz vlastite kuće jer im je imovina oteta, ili ako je netko vaš morao pod lažnim imenom bježati preko granice spašavajući živu glavu od udbinih agenata, za vas će ta Jugoslavija zauvijek ostati upamćena kao najgora noćna mora i tamnica. Ta dva potpuno različita, a povijesno duboko stvarna iskustva sudaraju se i prepliću u hrvatskom društvu, čineći svaku raspravu o tom vremenu duboko emotivnom i osobnom. Razdoblje Tita i Jugoslavije ostaje jedno od najraspravljanijih poglavlja hrvatske povijesti. Neki ga pamte po sigurnosti i svakodnevnom životu, drugi po ograničenim političkim slobodama i neriješenim nacionalnim pitanjima. Upravo zato, razumijevanje tog vremena zahtijeva pogled na cijelu sliku, sa svim njezinim dobrim i lošim stranama.